slavimo rođendan 41 godinu dječjeg vrtića, Park i Ozimice. Nažalost, ova manifestacija se trebala održati u dječjem vrtiću Ozimice. Evo, zbog lošeg vremena, naša velika manifestacija sa 12 tačaka i ovim manekenima je propala, ali evo, ostajala jedna varijanta koju smo danas iskoristili. Program smo umanjili za sve tačke, one koji su najmanji mogli da danas pokažu. Upriličena je i prodajna izložba koja je nastala kao produkt ekoloških radionica koje su također nastale kroz projekat integrisanog upravljanja otpadom. I nadamo se da će zapravo ovim novcem koji se dobije povodom u ovoj prodajnoj izložbi, da će zapravo i roditelji i mi odrasli i djeca uvidjeti da otpad zaista nije smeće, da se od otpada mogu napraviti korisne stvari, da se mogu te stvari i prodati i da se od otpada može lijepo i zaraditi. Manekeni su danas bili obučeni u garderobu koja je od materijala koji se ne baca, koji zovemo nije otpad sve. Tako da smo čuvali sve ono što se moglo sačuvati i iskoristiti. Opet kažem, ovo je samo dio nečeg što smo vidjeli, a ovoga mnogo više ima.